kako izgleda DM u Njemačkoj. Otišla sam u Njemačku i baš me zanimalo kakav je DM ovdje, pošto kao što znate DM je njemačka firma i prvo što sam primijetila je da su parfemi duplo jeftiniji nego kod nas. I ja sam se šokirala jer to uopšte nisam znala, tako da ću definitivno da kupim zalihe. Ali ne samo to, već su i mnogi proizvodi jeftiniji. Recimo kreme protiv sunca su isto mnogo jeftinije, kao i svi proizvodi koje DM pravi, a ima i mnogo više izbora nego kod nas. Recimo šokirala sam se kad sam vidjela koliko ovdje ima proteinskih čokoladica koje Nemaju kod nas da se kupe, a i naravno da su duplo jeftinije. Ali recimo, nisam uopšte vidjela azijske proizvode koji imaju da se kupe kod nas, ali sve u svemu bilo bi dobro da je kod nas tem kao i u Njemačkoj. Ja sam Andreja i zapratite me za više videa.